Maja je sa pecom bila za male pare, uzela je od njega 100 evra i splivala istina o Marinkovićkinoj aferi sa mužem Aleksandre Subotić. Lepi Mića raskrinkao Takijevu malu tvrdnjama da je predragu Raspopoviću bila samo prolazna avantura, koju je ponizio i oterao. Učesnica elite Maja Marinković stavljena je na stup srama zbog toga što je svojevremeno navodno uzimala pare od supruga svoje bivše drugarice Aleksandre Subotić, predraga Pece Raspopovića, s kojim je bila u letnjoj šemiji a u realitiju proziva Anitu Stanojlović da je bila iskoristi sa Jovanom Tomić Maturom. Naime, tokom emisije pitanja gledalaca, voditelj Milan Milošević postavio je pitanje Maj zašto pokušava da ponizi Anitu što je bila sa Maturom iz koristi, kad je peca Viagra nju je ostavio 100 evra i otišao sa letovanja na kome su bili zajedno. Ja nikad ni sa kim nisam bila iskoristi i nemam potrebe sa tim, samo nisam očekivala da će dečko da me ostavi na moru samu, a ja došla tu sa njim i on me je poveo. Ja ne znam zašto ljudi žele da me degradiraju. Ja sam uvek bila džek u vezama, čak sam im i plaćala dugove kao on pre. Ja njušu. Peca je meni samo dao pare za kartu kad sam se vraćala iz budve da me tak i dočeka, rekla je Maja, ali se lepi Mića umešao i iznao svoj stav koji mi je ukopao Marinković kufi. Ona je uzela od njega sto evra, to je toliko poniženje bilo, još otela drugarici dečka, a on je gledao samo kao prolaznu avanturu. Čovjek je ponizio i oterao za male pare, znači sramota